ono što ja mogu reći prije svega, u situaciji gdje u ovakvoj energetskoj krizi tako cijene plina idu gore, posebice za poduzeća, a prijete i da idu gore za kućanstva, ukrasti milijardu kuna od preprodaje našeg plina, našeg hrvatskog plina, jer jednako zapravo ratno profiterstvo. Znači, nema gore kazne koje bi mogao smisliti, znači to moraju biti ne samo kažnje počinitelji, nego bilo tko koji ikakve veze imao s time mora biti kažnjen. Tako da više to nikad nikome ne padne na pamet. Znači, u ovakvoj krizi to napraviti, izvući milijardu kuna i preprodati zapravo domaći proizvedeni plin i vratiti ga nazad preprodanog po 10 puta skuplje cijeni u Hrvatskoj. Znači, to je apsolutno jednako ratno profiterstvo. S druge strane, ono što bi ja htio vratiti opet nazad priču je na regulaciju tržišta. Kako je to moguće? Kako je to moguće? Znači, što je tu regulator radio? Kako je uopće dizajnirano tržište? Sad sam govorio o tome da GPZ-u prijeti da dobije 50.000 korisnika koji su bili kod privatnika dok im je to odgovaralo. Dok je tržišna cijena bila ispod zakonske regulirane cijene. Sad kad im ne odgovara, eto nazad. I da postavim drugo pitanje, zašto INA nije prodala po tim uvjetima GPZ-u za poslovne korisnike plina? Nego smo ga morali plaćati po tržišnoj cijeni.